U Orašju je Aksel Zajmović. Aksele, što zapravo radnici u ovom trenutku konkretno traže od vlasti tuzlanskih kantona i što je s tim najavljenim prelaskom granice s Hrvatskom? Čujemo da nekih imaju problema sa osobnim ispravama. Pa Mirjana, prije 2 sata završena je sjednica vlade Tuzlanskog kantona na kojem je donesena odluka da se obespravljenim radnicima 4 preduzeća, da podsjetimo naše gledalce da su to u pitanju preduzeća Dita, Livnica, zatim fabrika obuće Aida te Konjuh iz Živinica. Vlada je donijela odluku da im se uplati jednokratna pomoć u vidu da će 110 eura novčanih sredstava biti uplaćeno na račun Centra za socijalni rad gdje će radnici moći da da podignu taj novac, te 90 eura koji će biti u vidu bonova gdje će radnici moći otići u humanitarnu organizaciju Merhamet, ali postoji jedna stavka gdje će radnici u stvari moći potrošiti taj iznos od 90 eura samo u jednom trgovačkom lancu, što se radnicima taj ideja nikako ne dopada, jer njihovi zahtjevi su mnogo kompleksni. Oni traže od vlade da se uvede stavka koja će u određenom periodu svaki mjesec davati im se jednokratna pomoć, u smislu da se pomogne razvoj njihovih kompanija koje su prestale s radom već nekoliko godina i dokle god te kompanije ne budu sami sposobne da nastave dalje sa proizvodnjom. Radnici ne traže milostinju, kako mi kažu ovdje, nego oni traže način da im se pomogne i da se nastavi s onim što su obećali, to jeste proizvodnja koja već nekoliko godina stagnira ovdje. Malo prije sam također razgovarao s radnicima ovdje koji su mi rekli da ovo putovanje od Orašja do Tuzle, koliko traje već 4 dana, za neke je poput egzodusa i da je ovo jedna od najtežih situacija u kojoj su se našli u periodu od kada radi za ove kompanije. Mogu reći da postoji jedan problem, to jeste da većina radnika ovdje, nažalost, nema pasoše, što je jedan od uslova da se pređe hrvatska granica, odnosno ulazak u Evropsku uniju. I samim tim, mislim da ni sami radnici ne znaju kako bi taj prelazak, znači, u Hrvatsku trebao da izgleda. Aksel, evo, čuli smo sada što si rekao, što radnici traže. Sve su to zahtjevi, uvjetno rečeno, na duge staze. Može li im to vlada ponuditi? Zapravo, što im još vlada u ovom trenutku može ponuditi da donekle pronađu kompromis, barem na neko kraće vrijeme? Pa vlada na čelu sa Bahrijom Mihanićem, s kojim sam malo prije razgovarao, potvrdio mi je da zapravo je ovo jedino rješenje koje oni mogu da uradi, jest ova jednokratna pomoć. Jer oni su u biti tehnička vlada, vlada u ostavci i nisu u nadležnosti da rješavaju ostale zahtjeve koje obespravljeni radnici traže. Tako da su ova ostala pitanja, poput uvezivanja radnog staža i ova budžetska stavka da se stavi u budžetu Tuzlanskog kantona, je zapravo pitanje koje će morati riješiti neka buduća vlada, odnosno mandatar koji izabere Skupština Tuzlanskog kantona. Aksele, hvala ti na ovim informacijama. Naravno, nastavljamo pratiti ovu priču. Aksel Zajmović javio se iz Orašja gdje prati prosjek.